nami. Evo, zahvaljujem SB portalu, zaista lišu moji prijatelji, gospodinu Jerku i gospođici Željki, koji su mi pomogli one kada u vrlo teškim situacijama. A dozvolite mi da jednog čovjeka ovdje koji danas nije mogao biti sa mnom, s nama ovdje, da uzveličavamo slavu, a to je gradonačelnik, gospodin Mirko Duspara, Slavonskog Broda. Taj čovjek mi je kao svećenik, ali svim ovim 30-ak ljudi koji služi starijim bolestnim, nemoćnima, jako mnogo pomogao, ne samo materijalno, nego i moralno. I zato mu ja zaista od srca, u ime tih ljudi, u ime svoje, kao župnik ove župne zajednice, želim izraziti uistinu veliku zahvalu, podršku, molitvu, ali također da nije sam u borbi za istinu. Evo, ja bih volio, on je poslao ovdje svoje delegate iz svog grada, evo da mu prenesete zaista, da nikada neće biti zaboravljen s ove strane, pogotovo u mome srcu, u ovim ljudima za koji znam i garantiram njih 30, koji su mu neizmjerno zahvalni. Tako su me neki zamolila jedna baka, molim te župniče, reci to na sad vas, nek se čuje, nek se zna. Ali taj čovjek jako dobar, pomaže sve koje može pomoći. Evo neka ga Bog blagoslovi. I sve nas ovdje. Sada ćemo izmoliti kao uvijek što molimo molitvu za uspjeh na biskupijske sinode. Pozdravit ćemo našu nebesku majku. Dok bude molio ovu molitvu, vi koji ste raseljeni, rodili ste iz ovih krajeva, poslušajte ovu molitvu. Zašto moli svećenik, odnosno zašto mi nas 30-ak ovdje u Bosanskom Brodu iz nedelju u nedelju molimo? Evo sada možete ustati i poslušajte ovu molitvu. Molitva za nadbiskupijsku sinodu. Gospodine Isuse, ti si nam po znaku križa bio prepoznatljivi stijeg u svim kušnjama, te smo bili i ostali tvoji vjernici. Danas proživljavamo nova iskušenja i zato tražimo snagu i svjetlo Tvoga Duha, kako bismo prepoznali ljubav Božju u ovom vremenu i na ovim prostorima. Vjerujemo da je Otac Nebesni po Tvojoj smrti i uskrsnuću zavolio sve narode i pojedince. Molimo da nas razjari ljubav prema Tebi i prema našoj mjesnoj crkvi, da kroz sinodu hrabro pristupimo obnovi vjere, nade i ljubavi. Pogodi nas svojom milošću da rednim slušanjem Tvoje riječi i djelatnim vršenjem Očeve volje otkrijemo što nam je činiti u našim prilikama. O zagovoru Nebeske Majke želimo obnoviti krsni poziv te katolički činiti svjetlim lice ove mjesne crkve, razmišljajući po sinodi o zajedničkom pozivu i poslanju i ugrađujući radosnu vijest u svakodnevni život ovoga društva, kako bi naši sunarodnjaci i sugrađani otkrivali istinski smisao života u ljubavi prema Bogu i bližnjima te očuvanju svega stvorenoga na zajedničko dobro. Vjerujemo, Kriste, da si svojim uskrsnućem pobjedio smrt i zlo u ljudskoj zajednici. Neka nas ta vjera utvrđuje da te zajedno slavimo i svaki dan radosno ispovjedamo tvoju uskrsnu pobjedu koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. I na kraju, hvala župniku iz Kolima koji je predvodio ovo svete eukaristijsko slavlje. Hvala mu na homiliji, na promovedi koji nam je uputio svima ovdje. I hvala dragome Bogu i Božjome zaštitniku, prorocu svetome Iliji.